Splitsko-dalmatinska županija objavila je poziv za prijavu projekata ili programa udruga iz područja zaštite prirode ili okoliša od interesa za županiju za ovu godinu. Ovim se pozivaju sve udruge čiji programi rad obuhvaćaju zaštitu prirode ili zaštitu okoliša da dostave svoje projekte ili programe za 2012. radi moguće financijske potpore u okviru raspoloživih sredstava iz proračuna splitsko dalmatinske županije pravo za prijavu projekta ili programa za ostvarivanje financijske potpore iz proračuna imaju udruge koje su registrirane i djeluju na području županije. Među ostalim udruge koje predlažu projekt ili program u suradnji s jednom ili više udruga mogu se prijaviti da odrede nositelja zajedničkog projekta programa dostave dokaza o svim novčanim i drugim materijalnim doprinosima prijavljenih udruga te obrazlože na koji će način svaka od aktivnosti partnerskih organizacija pridonijeti ukupnim rezultatima projekta. Sama prioritetna područja zaštite prirode i zaštite okoliša za financijsku potporu projekata ili programa za 2012. među ostalim obuhvaćaju. Projekte koji se odnose na edukaciju stanovništva za obalnog i otočnog dijela Županije u području gospodarenja otpadom u svrhu zaštite okoliša. Projekte edukacije koje se odnose na zaštito šetnog utjecaja kemikalija, njihovih spojeva i pripravaka za zdravlje ljudi i okoliš, kao i promicanja važnosti i ekološke poljoprivrede. To se odnosi na projekte koji se baziraju na očuvanju biološke i krajobrazne bio raznolikosti na području morskog i kopnenog dijela županije s posebnim naglaskom na područja koja su predviđena za nacionalnu ekološku mrežu kao i područja koja su prostornim planom predložena za kategorizaciju zaštićene dijelove prirode. Rok za podnošenje prijedloga ili programa za financijsku potporu i sredstava proračuna za 2012 30 dana od dana objave natječaja. Program poticanja zelenog poduzetništva osnovan je krajem 2008. godine u Dalmaciji u suradnji s Globalnim fondom za okoliš, program Ujedinjenih naroda za razvoj četiri dalmatinske županije i njihovim razvojnim agencijama. Do sada je na području Splitsko-Dalmatinske županije odobreno 19 projektnih ideja, od kojih su dvije već realizirane. Od nedavno se još dva poduzetnika mogu pohvaliti rezultatima koji su ostvarili zahvaljujući programu zelenog poduzetništva OPG Ivica Dragan Neles i tvrtka Bioplan. Kraljevska riznica dalmatinskog aromatičnog svijeta i uspješan projekt OPG-a Ivice Dragana Eleza koji se bavi proizvodnjom ekološkog meda. Bez programa poticanja zelenog poduzetništva ovaj mladi poduzetnik ne bi mogao krenuti ekološko pčelarstvo jer su troškovi pokretanja takvoga pčelarstva visoki. Jedan od samo dvojice ekoloških pčelara Dalmacije raspolaže sa 72 košnice pčela koje su mu ove godine proizvele oko 400 kg meda. Najveća konkurencija su mu, kaže, konvencionalni proizvodi Dači meda jer kupac ne prepoznaje vrijednost ekološkog uzgoja pčela ivica draga LS košnice tretira isključivo organskim sredstvima zaštite a ne kemikalijama te pčele prehranjuje njihovim medom a ne prerađenim šećerom kako to rade konvencionalni uzgajivači stoga je njegov ekološki med kvalitetniji i zdraviji Korisnik programa proizvodi dalmatinski livadni med od kadulja ove godine ime med od kestena, kojemu je na drugom međunarodnom čelarskom sajmu Dalmatina 2011. dodijeljena diploma Zlatnoga obilježa za kvalitetu meda. Dugoračan cilj Eleza je doseći proizvodnju dvije tone ekološkog meda godišnje koja se uz proširenje pčelinjih zajednica može postići praćenjem stanja na terenu kako bi se iskoristili povoljni pašni uvjeti. Tvrtka plan je, zahvaljujući programu poticanja zelenog poduzetništva, prvo u Dalmaciji započela s ekološkom proizvodnjom povrća u zatvorenom prostoru. Njihov staklenik površine 3000 kvadratnih metara se nalazi u mjestu planu iznad rogira u sustavu ekološkog nadzora od samih početaka. Godišnje proizvedu oko 17 tona rajčica, 10 tona krastavaca i 1 tonu paprika, 10 tona salate, 7 tona blitve i tonu ostalog povrća. Bave se i proizvodnjom ekoloških sadnica navedenoga povrća. Sloganom samo ono što raste u susjedstvu dolazi svježe na stol. Bio plan želi približiti svoje proizvode krajnjim potrošačima koji, kako kaže suvlasnica tvrtke Antonija Gomzelj, još uvijek ne prepoznaje vrijednost ekološkog povrća. Iako je ekološka proizvodnja za razliku od domaće proizvodnje zabranjuje korištenje pesticida i herbicida, kupac ne čini razliku između njih. Pored toga dokazano je da povrće proizvedeno na ekološki način sadrži više antioksidansa, željeza i minerala. Korisnik programa svoje povrće plasira zahvaljujući otkupljivačima ekološke hrane. Ipak, zbog nedovoljne razvijenosti tržišta ekološke hrane, najveću količinu ekološkog povrća bioplan plasira podkonvencionalno. Time ostvaruje prihod koji pokriva troškove pokretanja proizvodnjom stakleniku koja je skuplja od one na otvorenom prostoru. Međutim, dugoročan plan bioplana je svoje povrće prodavati isključivo kao ekološko. Javna ustanova Rera za koordinaciju i razvoj Splitsko-Dalmatinske županije organizira radionicu koja će se održati 12. siječnja 2. veljače. Cijelodnevna edukativna radionica pripremljena je za poduzetnike kako bi se mogli pripremiti za prijavu na natječaj za dodjelu bezpovratnih sredstava potpora po povećanju konkurentnosti malog i srednjeg poduzetništva. Poziv za podnošenje prijedloga odnosi se na projekte koje će pridonijeti jačanju konkurentnosti malog i srednjeg poduzetništva koje obavljaju djelatnost na području proizvodnje, gospodarenja otpadom, kompjuterskog programa miranje tehničkog ispitivanja usluga u nove procese i tehnologije uključujući zelene tehnologije i tehnologije energetske učinkovitosti te razvoj novih proizvoda uključujući ispitivanje i certificiranje Javna ustanova Rere SD sudjeluje u provedbi projekta Agronet koji se financira sredstvima programa IPA Jadranska prekogranična suradnja 2007. do 2013. Cilj projekta je realizacija stalne logističke i distributivne mreže infrastrukture u lancu prehrambene industrije Jadranskog područja. Svi zainteresirani mole se da se uključuje u projekt popunjavanjem upitnika. Popunjeni upitnik šalje se na e-mail adresu Javne ustanove Rera do 28. veljače ove godine.